je Dinamo isto potonija, Dinamo potonija, mislim Rijeka se još je čast svakome, to nema veze sa Hajdukom i sa Dinamo. To je pješadija, ja bih rekao, ima se jednog predsjednika, rekao vi ste pješadija, a ovo drugo je jedan veći nivo kad ti gledaš, mislim kad gledaš Hajduka sa tim brojem gledatelja, sa tom publikom koji igraš dobro, gdje se sve to posložilo, samo fali još rezultat i fali još taj šlag na tortu da se sve napravi. E sada, toga nema. Očito je da sada, mislim, treba biti pošten reći da nula udaraca na gol u Splitu.